5 minutes later. Golf Senica juri kao, znači Golf Olsnica je već. To je najbrže auto na svijetu, najbolje auto na svijetu, 250 konja, vjerovatno i GTI, što se ne da biti iz približenog jer juri kao zjerka, ali iza njega se pojavila nevjerovatna brzina Honda ili neki Buick i tu je naravno čuvena tvornica plastike BMW. Kupite BMW i napravite od njega šoljicu za kavu. Cesta je mučka je. Čuvenom trakom kuda Casey Neistat trči. I tu su betonski blokovi. Our book for today in the Tom Hartman Book Club is Proof of Collusion, How Trump Betrayed America by Seth Abramson. I slušamo strašne vesti o mogućoj blokadi čega koje kude. A ovdje kaže da Casey, ovdje je evo mi ga svi poznaju, ovo sve njegova raja. Zine, znaš Casey, gdje je momak, ti, policija, alo, žuti, naranđasti. I upravo se nalazimo ispred čuvene radnje Caseya Neistate ili Caseya Neistat, a mene brat već prozvao fanboy. Evo ovdje Casey snima, čuveni prozor ispod kojeg stalno viri, klima koja samo što nije otpala i njegov studio. Vrata. Objekt 360. Neki obožavaoci koji možda očekuju da ga sretnu. Došli smo ovdje da nam Casey potpiše njegovo izdanje novina, ali ga trenutno nema kod kuće pa ćemo vidjeti drugi put. Ovdje je čuveni studio Caseya Neistat, trenutno nema nikog. A direktno ispod nalazi se Canon shop i unutra možete da nađete od objektiva do stativa, što bi rekli. I kao što sam malo čas napomenuo, radnja je stvarno puna. Ovakvu opremu ne pamtim da sam vidio, a stvarno sam posjetio mnoga mjesta. Od B&H-a do Best Buy-a. Posljednja tehnika objektiva, kamera, stativa, svjetlo, sve što vas interesuje se bukvalno nalazi na ovom mjestu. Možete rentati opremu, možete kupiti, tu se nalazi i polovna oprema, polovni objektivi, polovne kamere, do starih kamera, znači filmski. Stvarno vrijedi posjetiti ovo mjesto. I samo ću jedno da primijetim, dok se Casey kontao šta da otvori, Canon je skontao foru i na tome uzme lovu. Ćao!